Naša imota, kamen rođenja i određenja, kamen odlaska i povratka. Naša imota, vrelo snage za one koji u njemu žive, njemu pripadaju, stvaraju, rađaju, čuvaju, odgajaju i baštine trajne vrijednosti društva. Žena Imotskog, od davnina bremenita, požrtvovna, samozatajna i ustrajna čuvarica svog kulturnog nasljeđa, svog ognjišta i svoje vjere, najvrijednijeg i najtrajnijeg blaga imotske duše. Ovo je priča o neiscrpnom tradicijskom blagu drevne Imote, kojeg čuvaju, promiču i stvaraju Imoćanke, književnice, slikarice, glazbenice, organizatorice kulturnih događanja, humanitarke, odgajateljice mladih. Ovo je priča o njima. Maja Delić Peršen, imotska književnica, čuvarica imotske usmene predaje, autorica knjiga posvećenih imotskim vilama, imotskim vodama, kamenu. Istraživačica je stare imotske ženske književnosti, čije razotkrivanje i sjaj, kaže Maja, tek dolazi. Poput svoje sugrađanke, prve imotske pjesnikinje, Ane Vrdoljak-Imotskinje, vrelo svoje inspiracije i svog bogatog publicističkog opusa pronalazi u svom rodnom Imotskom. Cvit ljubice dalmatinske, procvala sam još odavna, u brdašcu i u polju. Ne trgaj me, ja te molju, jer ko tebe nisam stavna. Među trnjem volim stati, nego zlatnim čašam tvojim. Među sekam volim mojim, nek se puštat tebi, brati. Kad sam ovdje na mom stanu, zorom rano počnem cvasti, ne bojim se da ću pasti, jer mi rosa daje hranu. Vesna Ujević, slikarica, književnica, organizatorica kulturnih manifestacija, čuvarica i promicateljica imotskog identiteta Tina Ujevića. 2010. godine slušatelji Radio Imotskog proglasili su Vesnu osobom godine zbog njenog predanog humanitarnog i kulturnog djelovanja. Neumoran duh kulturnog stvaralaštva ovoj svestranoj imotskoj umjetnici ne ostavlja mnogo privatnosti na razmeđi svjetovnog i sakralnog angažmana, no zadovoljstvo dovršenim projektom nemjerljivo je i neopisivo iskustvo, otkriva nam Vesna. Za ono što je dobro, često puta je potrebno raditi puno stvari koje čovjeku baš nisu najugodnije, koje su možda i dosadne i teretne, da bi se na kraju dobio jedan rezultat i jedno zadovoljstvo koje se nalazi u ostvarenju određenih projekata. Recimo kad napravim jednu knjigu, kad odradim s djecom nekakvu radionicu, kad vidim rezultate svega toga, nema te cijene koju ja izgleda nisam spremna platiti za to nekakvo duhovno zadovoljstvo, taj jedan duhovni mir i osjećaj samoostvarenja. Ženska klapa Neviste i članice kulturne udruge Pismo moja. Ustrajne su i vrijedne promicateljice klapskog identiteta grada Imotskog te organizatori mnogih klapskih manifestacija. Već čitavo desetljeće, zahvaljujući njihovoj viziji i upornom radu, Imotskim ponovno odzvanjaju tradicijski klapski napjevi te skladbe imotskih autora koje ove čuvarice glazbene baštine ne predaju zaboravu. Klapska pisma duša, lik i spas. I zaista u ovim vremenima, bremenitim i za čovjeka i za društvo, zajedništvo, druženje i pjevanje jest ljekovito i potvrđuje onu činjenicu da je puno važnije biti, a ne imati. Nadamo se da svojim djelovanjem, da svojim radom na očuvanju ovog bisera imotske kulturne baštine stvaramo pozitivno ozračje kako bi i mlađe generacije znale
s kakvom bogatom baštinom se mogu ponositi i da bi svi zajedno bili sretni i ponosni živeći u gradu. Uspješnost i kvaliteta sad već tradicionalnog klapskog susreta Pismo moja osigurali su Imotskom epitet nezaobilaznog klapskog i kulturnog odredišta. Gordana Radić, književnica i slikarica, profesorica hrvatskog jezika i likovne umjetnosti te umirovljena ravnateljica Splitske osnovne škole. Autorica je nekoliko zbirki pjesama i vrijedne monografije Bako Imotske karnevalije. Organizatorica je izložbi posvećenih građanskom životu Imotskog te predana promicateljica stvaralaštva i baštinskih vrijednosti našeg grada. Neiscrpna ljubav i čežnja prema rodnom Imotskom vidljiva je u svakom Gordaninom likovnom i literalnom dijelu, koja su neizostavan dio Imotskog kulturnog pletera. Imotski za mene nije grad, nije urbanitet. Imotski je za mene lik. Znači, ja ga osjećam kao živo tkivo, kao nešto što u meni pulsira i s čime ja živim zapravo neodvojivo sve do danas. Mara Ožić Bebek Imotica, književnica i slikarica, autorica mnogih zbirki aforizama i humoreski, likovna kritičarka i promicateljica prava životinja. Ova svestrana umjetnica, njegovateljica britkog i baštinskog imotskog humora, velika je zaljubljenica u svoj grad, čije je ime rado suobličila sa svojim. Ja sam Mara Ožić Bebek Imotica. Živim i radim u Imotskom, u jednom od najljepših gradova na svijetu. Proputovala sam s Imotskom krajinom kao novinarka puno toga i vidjela ovaj Imotski naš koji ima ovaj bijeli kamen, ovu nebesku svjetlost, ove dobre i drage ljude. To nigdje niko nema. Mi to možemo čuvati kao zjenicu oka. Maja Nikolić, čuvarica je Imotske gastronomske baštine i autorica poznate kuharice Imotski na pjatu. Ponosna je prenositeljica znanja i vještina svoje none Katine, imotske kuharice cara Franje Josipa. Sa svojom obitelji neumorno promiče kvalitetu te kulturološki i gastronomski značaj čuvene imotske torte. Jedina je žena koja je vodila poznatu karnevalsku udrugu Bakove svečanosti i strastvena je ljubiteljica imotske tradicije mačkaravanja. Ja sam Maja Nikolić, rođena Đamonja. Sada na 3.3. 38. godine sam rođena, imat ću 80 godina. To je prekrasna i velika starost, ali u mome životnom vijeku ipak sam nešto za moj Imotski napravila. Napravila sam knjigu Imotski na pjatru i to je moj prozor u svijet, to je ono čim se ja volim pohvaliti. Gabi Škeva, rođena Nikolić, u svoju majku Maju predana je čuvarica Imotske gastronomske baštine. Suautorica je literarnog bisera Imotski na pjatu i poput svojih predaka velika je zaljubljenica i promotorica tradicije mačkaravanja i imotske kuhinje. Marija Kukulj, iznimno je nadarena i višestruko nagrađivana kazališna amaterka i aktivna promicateljica scenskog stvaralaštva grada Imotskog. Također, odgajateljica je i ravnateljica dječjeg vrtića Loptica, koji ljubav prema kulturi i baštini grada promovira i kod najmlađih Imoćana. Rijetki su sretnici koji, poput Marije, uistinu i svakodnevno žive svoj životni poziv punim plućima, na radost djeci Imotskog, a na ponos i zadovoljstvo svima nama. Živim na sceni čitavi svoj život, jer kad uđete među one mališane od 3 do 6 godina, onda morate biti na sceni. Onda ste ili ste bake, ili ste crven kapice, ili ste ledena kraljica, uvijek ste nešto. Tako da je to jedna od velike moje ljubavi. Tu sam u gradu Imotskom priključila se također jednoj dobroj udruzi, Bakovoj udruzi, Bakovi svečanosti, gdje sam isto tako u kontinuitetu do dana današnjeg prisutna s njima u svim manifestacijama i čuvanju tradicije mačkaravanja ovoga grada. Marija Poštenjak Žužul i Antonela Rebić, utemeljiteljice i ravnateljice Imotskog mandolinskog orkestra te festivala mandolina Imota.
Marijina stručnost, inovativnost, upornost, hrabrost, predanost u radu s djecom te Antonelin profesionalizam i ustrajnost učinili su Imotski nezaobilaznom pozornicom hrvatskih i europskih mandolinskih orkestara. Imotska, mandolinska i klapska tradicija uobličavaju kulturni identitet grada Imotskog kao neraskidivog dijela svog mediteranskog podneblja. Svu svoju ljubav, svo svoje znanje, sve što sam znala, ja sam to djeci pružala, a oni su to veoma uzvraćali. I bilo je uspješno. I uvijek se, kad se sjetim njih, obuzme me jedna radost, jedno veselje življenja. Jer nekako znam zašto sam živjela. Kroz ove moje 22 godine s njima, došli smo zbilja, što je rekla gospođa Marija, maloprim do jednog akademskog sviranja gdje smo stvarno postigli velike uspjehe. Mara Pezo i Monika Pavlović-Grabovac, bivša i sadašnja ravnateljica Imotske osnovne škole, profesorice hrvatskog i stranih jezika, uspješne su prosvjetne djelatnice i njegovateljice scenske umjetnosti grada Imotskog. Svojim profesionalnim uspjesima i kazališnim angažmanom naglasile su veličinu Imotskog kulturnog kapitala te privukle pažnju mnogih europskih poklonika znanosti i umjetnosti. A ono što bih istakla kao najvažnije i za mene osobno najupečatljivije je svakako sudjelovanje u projektu pripreme izvođenja predstave Hasanaginica. Projekt je bio zaista jako vrijedan za grad Imotski, za promociju grada. Ta predstava je za mene bila ne samo jedan dar gradu u kojem živim, boravim, radim, nego i svojevrstan dar samoj sebi. Mislim da sam kroz tu predstavu bolje upoznala sebe i spoznala neke svoje mogućnosti i talente. Jer u Imotskom uvijek, pa i danas, događao se neki vršaj. Ne onaj vršaj kada se gumno pripremalo za žito, nego danas je taj vršaj u kojem je čovjek kao stožina, ali čovjek koji onda nepismen, a danas, hvala ti Bože, opismjenen, ma što ga snašlo, ma kako god da bilo, on je jak, kao stijena, temperamentan do duše, ali uvijek odvažan i ponosan na ono što čini. Ostanite ovdje u Imotskoj, čuvajte ga, baštinite ga i nećete se pokajati. Snježana Jelinić, imotska pjesnikinja i jedna od osnivačica udruge Lik, grupe imotskih likovnih umjetnika. Sve prisutna je pratiteljica imotske kulturne scene. Ova darovita imotska pjesnikinja svojim stvaralaštvom priča o ljudskoj nutrini, svojoj vjeri, prisjeća se vitezova Domovinskog rata i izražava svoju požrtvovnu i toplu majčinsku ljubav. U svitanje zore nagnula sam glavu nad snovima moje djece. Smirenost i ljepote ih krasi. Dah sam zaustavila u svitanje zore da im snove ne probudi, samo da ih gledam i da im snove ljubim. Branka Buljan, profesorica je hrvatskog jezika i književnosti, koja svojim prosvjetnim radom mlade Imoćanke i Imoćane s ljubavlju poučava ljepoti jezičnog izražavanja i zavičajnog govora. Angažirana je suradnica mnogih kulturnih manifestacija i bivša ravnateljica manifestacije Raosovi dani. Uz prosvjetnu djelatnost, kako kaže Branka, kultura je poziv kojim se nije mogla oduprijeti i koji je i danas neumorno zove. Kultura je umjetnost riječi, umjetnost govora, umjetnost poetičnosti, prozaičnosti, dramaturgije, scenografije i svega onoga što jednog čovjeka može nadahnuti da u ovozemaljskim potrebama i problemima pokuša poletjeti iznad svakodnevnice da bi se očuvao i da bi sačuvao svoju osobnost. Kultura čovjeka zove. I da je kultura nešto što mi u stvari ne namećemo sami sebi, nego je to dio života koji otkrivamo i onda kad nismo svjesni da smo je otkrili. Snježana Tonković, umirovljena kustosica i utemeljiteljica Zavičajnog muzeja u Imotskom,
pokretačica je prvih sustavnih arheoloških istraživanja u Imotskoj krajini te organizatorica brojnih vrijednih izložbi poznatih hrvatskih slikara koje je približila Imoćanima. Impozantna zgrada muzeja zaštićeno je kulturno dobro. Ova ga je vrijedna i samozatajna profesorica povijesti i arheologije otrgnula zaboravu i darovala našem gradu. Ankica Jukić, ravnateljica Pučkog otvorenog učilišta Imotski, te Marija Jović, ravnateljica gradske knjižnice Don Mihovil Pavlinović, voditeljice su važnih kulturnih institucija Imotskog, čija je osnovna uloga poticanje kulturnog stvaralaštva, čitalaštva i svijesti o važnosti očuvanja kulturne baštine. Njihova suradnja i pomoć imotskim umjetnicima, udrugama i društvima temelji su izgradnje kvalitetnog i sadržajnog kulturnog života našeg grada. Sve ljude, pojedince, udruge, ustanove otvorenog srca primamo u naše prostorije, nudimo našu suradnju i želimo da stvarno kultura ovog grada dosegne onaj nivo kao što naš grad i zaslužuje. Vrijednost jednog kraja naravno da se ne mjeri ekonomskim i gospodarskim pokazateljima, nego upravo i vrijednošću ljudi. A vrijednost Imotskog je upravo u ljudima, u tim intelektualnim biserima. Pa s tim u vezi u budućnosti bi mogli razgovarati i o pozitivnim ekonomskim pokazateljima. I u dobru i u zlu, u domu ili u tuđini, ljubav prema Imotskom, kulturnoj baštini, obitelji, vjeri, neiscrpani izvor životne snage ovih imotskih žena. Njihovo kulturno stvaralaštvo, trud i žrtva, biserje su i zlato ovoga grada koji bremenito i ponosno živi na obroncima tajnovite modrine svoga jezera. A naša gospa, anđelska kraljica, dobra majka Imotskoga kraja, raduje se i obilno ih blagoslivlja radošću prema svakom životnom trenutku.